Dobar večer, poštovani gledatelji, vrijeme za dnevnik. Evo što donosimo. Model izmjene izbornog zakona trebao bi biti definiran do kraja travnja. Nakon sastanka poručili lideri HDZ-a i SDA Dragan Čović i Bakir Izetbegović. Oni koji sebe zovu antifašistima podgrijali su mržnju prema katolicima i Hrvatima, poručio kardinal Vinko Puljić. Blagi porast broja novozaraženih u našoj zemlji. Danas zabilježeno 515 novih slučajeva u 17 smrtnih ishoda. Gost dnevnika dr. Jurica Arapović. Poznati parovi četvrtfinala nogometnog kupa BiH. Široki Brijeg će dočekati ekipu Borca, a Zrinski će gostovati na Košavu protiv Sarajeva, dok su ostali parovi Tuzla City Željezničar i Klis Zvijezda 09. Model izmjene izbornog zakona trebao bi biti definiran do kraja travnja, poručeno je nakon sastanka Dragana Čovića i Bakira Izetbegovića. Lideri najveće hrvatske i bošnjačke stranke najavili su kako će već idućega tjedna ponuditi rješenja za novu vladu federacije i da će taj proces okončati do kraja ožujka. Poručeno je i kako je vrijeme da se pokrenu pozitivni procesi u BiH, koji će zemlju izvesti iz zatvorenog kruga u kojem se nalazi već duže vrijeme. Na sastanku predstavnika HDZ-a i SDA u Sarajevu, kako je kazano, razgovarano o brojnim otvorenim pitanjima te najavljena uspostava tri radne skupine koje će raditi na rješavanju aktualnih pitanja. To su rješavanje otvorenih problema u Federaciji BiH, reforma izbornog zakona te približavanje Bosne i Hercegovine statusu kandidata za članstvo u Europsku uniju. Sva tri pitanja planiramo riješiti do kraja 6. mjeseca ove godine. Tada od europskih predstavnika možemo tražiti kandidatski status za članstvo u Europsku uniju, kazao je Čović. Današnji sastanak je poslužio da mi idući tjedan imamo razgovore grupe ljudi u kojoj ćemo opet biti ja i kolega Izetbegović oko federacije, a dalje što se tiče HDZ-a to će predvoditi gospodin Čavara sa svojim suradnicima. Naravno, predstavnici SDA će definirati svoje predstavnike gdje ćemo staviti na sto sve ona pitanja koja su ostala otvorena. Bili su dio pregovora u zadnjih nekoliko godina između dvije stranke. Kada je pitanje izborno zakonodavstvo, upravo ovako kako je kolega Izetbegović kazao, također idući tjedan ćemo sjesti, vjerojatno će to biti sve isti dan, nastavit ćemo taj dan usuglasiti vrlo brzo, gdje ćemo razgovarati o izbornom zakonu, primarno oko predsjedništva Doma naroda, a naravno i svim tehničkim pitanjima. Naravno, sve ovo što ja govorim je razgovor isključivo SDA i HDZ-a. U jednoj fazi, nakon nekog vremena, će se uključiti svi predstavnici parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, drugim rečima sve stranke koje bi bile zainteresirane za ovaj proces. I treća grupa koja će također početi svoj rad idući tjedan bi bila ona koja se tiče našeg evropskog puta u smislu reformi koje je nužno provesti. To je oni 14 uvjeta od kojih jedan značajan dio već završen, a ovo što je preostalo da bi mogli ono obećanja koje smo dali gospodinu Varheliju kao povjereniku na neki način do kraja 6. mjeseca završiti. Znači u svakoj od ovih tri plana konačna ta crvena crta je kraj 6. mjeseca ove godine, kako bi onda mogli onako s pravom tražiti od predstavnika međunarodnih institucija da nam daju kandidatski status, jer on sam po sebi puno znači. SDA insistira na tome da se krene sa formiranjem novog saziva na federalnom nivou, predsjednika federacije pa prema vladi federacije. Moramo vidjeti da li imamo za to dovoljnu ruku, da li imamo koalicijni kapacitet koji se provlači kroz Dom naroda. Ako nemamo to, onda moramo u prvom koraku, dakle već u martu, popuniti nedostajuća dva ministarstva. To je neki minimum da bi SDA nastavila dalje da pregovara po ostalim pitanjima. Također, imamo zakon o vladi koji smo dogovarali gdje ćemo neka ministarstva zamijeniti sa drugima. Dakle, vrijeme je da se modernizira, da se ide u smjeru s vremenom, jel, sa potrebama Bosne i Hercegovine, odnosno federacije. Ima tu još niz pitanja za koje je zainteresirana, da tako kažem, hrvatska strana. Tako da, evo, dali smo sebi kratak rok. To će raditi najzbiljniji političari upravo sa federalnog nivoa i mislim da će se iznaći rješenja da neće se to može sve riješiti odjednom, a da se bitni neki koraci, pomaci naprave već u martu, koji će onda omogućiti relaksirati odnose da idemo i sa pitanjima izbornog zakona.
Čović je kazao kako je vrijeme da se pokrenu pozitivni procesi u Bosni i Hercegovini koji će zemlju izvesti iz zatvorenog kruga u kojem se nalazi već duže vrijeme. U izaslanstvu HDZ-a BiH danas su bili Borjana Krišto i Marinko Čavara, a ispred SDA u pregovorima su sudjelovali Šefik Džaferović te Amra Čolo. Obraćajući se medijima, predsjednik SDA želio je pojasniti svoju raniju izjavu o Hrvatima kao manjini u Bosni i Hercegovini. Ja bih htio dati jedno bitno pojašnjenje u vezi sa nekim mojim ranijim stavovima, gdje ne znam kako je došlo do toga da se tumači da sam ja kazao da su Hrvati manjina u Bosni i Hercegovini. Želim to reći ovdje pred gospodinom Čovićem, pred vama svima. Hrvati su naravno ravnopravan konstitutivni narod u Bosni i Hercegovini. Ja sam govorio samo o tome da se dešava u predstavničkim domovima, dakle nametanje volje manjine nad voljom većine. Dakle, kad su u pitanju parlamentarci, a ne konstitutivni narodi. Oni koji sebe zovu antifašistima podgrijali su mržnju prema katolicima i Hrvatima, istaknuo je kardinal Vinko Puljić u svom obraćanju prilikom zajedničkog zasjedanja biskupskih konferencija Hrvatske i BiH. Osvrnuo se i na protekle lokalne izbore. 15. studenog prošle godine održani su lokalni izbori u Bosni i Hercegovini i ovaj puta nastala je problematika uspostave redovite vlasti. U mnogima općinama i gradovima je zaživjela lokalna vlast, a u pojedinama se još odvija politička igra. Potpomognuta je nekim međunarodnim utjecajima. Posebno je to bilo stresno stanje u Mostaru, a sada u Goraždu i u Doboju, a također i u Travniku. Prošle 2020. godine će ostati posebno zapamćena radi medijskog linča u povodu slavljenja Svete Mise u svibnju u Sarajevskoj katedrali. Oni koji sebe nazivaju antifašistima su jako podgrijali mržnju prema katolicima i Hrvatima. Nakon pandemije koronavirusa i razaranja što su ih prouzročili potresi, nećemo moći obnoviti prošlost. Prošlost se ne vraća. Nju prepuštamo milosrdnom sudu Božjem, a nama ostaje spomen i poruka. Na nama je da s pouzdanjem u Boga prihvatimo sadašnje izazove i otvorimo se za obnovu koja pruža novost budućnosti. U našoj zemlji došlo do blagog porasta broja novozaraženih osoba. Danas ih je zabilježeno ukupno 515, dok je od posljedica koronavirusa preminulo 17 pacijenata. Usporedbe radi, jučer je u Bosni i Hercegovini zabilježeno 343 novozaraženih uz 9 smrtnih ishoda. U protekla 24 sata Zavodu za javno zdravstvo Federacije prijavljena su 2982 uzorka, od kojih je 314 pozitivno na koronavirus. Novi slučajevi zabilježeni su u svim županijama izuzev Posavske. Zavodu za javno zdravstvo prijavljeno je 7 smrtnih ishoda. U Klinici za infektivne bolesti Sveučilišne kliničke bolnice Mostar na bolničkom liječenju trenutno je 19 bolesnika, od kojih je 4 na invazivnoj i 1 na neinvazivnoj mehaničkoj ventilaciji, a ostali su klinički stabilno. Tijekom posljednja 24 sata hospitalizirano je 5, a otpuštena 3 pacijenta. U Zavodu za mikrobiologiju i molekularnu dijagnostiku SKB-a Mostar testirano je 511 uzoraka, a u Hercegovačko-neretvanskoj županiji pozitivnih je 40. U županiji Zapadno-Hercegovačkoj danas je zabilježeno 16 novozaraženih osoba, a oporavilo se 11 pacijenata. Od 870 testiranih uzoraka u Republici Srpskoj, zaraza koronavirus potvrđena je kod 186 osoba. Institutu za javno zdravstvo Republike Srpske prijavljeno je 10 smrtnih slučajeva. U distriktu Brčko zabilježeno je 15 novih slučajeva zaraze, a smrtnih slučajeva nije bilo. Što je s cjepivom u Federaciji? Treba li se pribojavati novih sojeva virusa te očekuje li nas novi val zaraze? Reći će nam kolegica Ana Lukač. Ovo
O trenutačnim brojkama vezanim za COVID, o novim sojevima i cjepivu u nastavku dnevnika razgovaramo s našim gostom, profesorom, doktorom znanosti Juricom Arapovićem, infektologom. Dobar večer i hvala što ste izdvojili vrijeme. Dobar večer, hvala vama na pozivu i pozdrav vama i vašim gledateljima. Recite mi, doktor Arapoviću, kako komentirate ovu trenutačnu situaciju vezanu za koronavirus u Bosni i Hercegovini? Možemo reći da je možda ona neko vrijeme stabilna, možda je sad počeo nekakav lagani rast, s obzirom na to da mi imamo znatno blaže mjere nego, recimo, susjedna Hrvatska. To je sada pravo ste pitanje mjera, s druge strane pitanje i općenito nekog normalnog tijeka virusne infekcije među populacijom. Mi smo do sada imali nekoliko pogoršanja, za očekivati je još da bude pogoršanja, jer sva populacija nije imunizirana. U nadi da ćemo konačno dobiti i cjepivo, treba se još uvijek čuvati, poštivati mjere i ja se nadam da ne bi trebalo doći do onakvog pogoršanja kao što je bilo u 11. 12. mjesecu. Činjenica jeste da virusna infekcija COVID-19, dakle, bolest ne jenjava i sad imamo opet blago pogoršanje, poglavito u srednjoj Bosni, ali izgleda i u našoj regiji, evo, zadnja dva dana bilježimo trend porasta. Kako komentirate ovu situaciju s nabavom cjepiva? Reći ću zapravo ovu sagu. Federacija Bosne i Hercegovine je jedina koja nije počela s masovnom imunizacijom, jedina u regiji. Koliko nas to unazađuje kad je u pitanju rješavanje pandemije? Kad je riječ o cjepivu i cijepljenju, o kolektivnom cijepljenju, trebalo je puno više pričati o tome još u prošloj godini i vršiti takozvane i medijske i prave pritiske na one do koga je. Znamo dobro preko koga se nabavljaju ta cjepiva. Ova cjepiva nisu registrirana u normalnoj registracijskoj formi i samim time podliježu vanrednom uvozu. Prema tome, samo isključivo država može uvoziti takva cjepiva. Sad, je li to propust? Nije propust, nek društvo procjenjuje. Ja mislim da smo mogli i da smo trebali cjepivo nabaviti ranije i sad bi vjerovatno imali procijepljen, da jesmo imali bi procijepljenu barem ove rizične populacije, liječnike, zdravstvene djelatnike, medicinsko osoblje i one starije nemoćne. Kazalo se da, zapravo da će ta cjepivo prvo doći u siječnju pa u veljači, evo danas kažu da će doći u ožujku, ne znam uopće možemo li tome vjerovati, koliko nas to dakle unazađuje? Pa ne bih ulazio u te političke špekulacije, ja bih rekao. Ja mislim da narod zaslužuje nakon svega ovdje 11 mjeseci pandemije istinu i ako netko nije, ako netko je pogriješio, treba reći da je pogriješio, čujte, nećemo dobiti cjepivo. Ono što znamo, da je novac uplaćen, COVAX, znači sustavu, i još uvijek isporuka cjepiva takvi nije na vidiku. Kad će biti? Nadati se da će biti u ožujku, u veljači sigurno neće biti, kako stvari stoje od onih najava, nema ništa. A evo, treba se i dalje pridržavati mjera, što je najvažnije, jer pogoršanje će sigurno biti, samo je na nama koliko će ono trajati. Da vi možete odabrati koje bi to cjepivo bilo, znamo da se oni razlikuju po različitim tehnologijama su napravljeni. Pa trenutno, koliko imam informaciju, cjepiva koja će doći u prvoj nekom aktu, ovo će biti Pfizerovo cjepivo i AstraZeneca cjepivo. Sva cjepiva koja su prošla registraciju od Europske agencije za medikamente je zapravo dobro cjepivo i ne treba se ustručavati cijepiti se ni s jednim od njih. Prema tome, bilo koje cjepivo je dobro cjepivo. Čak su dobra i cjepiva koja dolaze sa istoka. Ne vidim razloga da ne bi bila. Međutim, ono što moramo znati da postoji sveopći javni interes za takva cjepiva i zapravo isporuka takvih cjepiva je usporena. I samim time nedostupnost, poglavito u regijama koja su slabijeg nekakvog socioimovinskog stanja, ekonomskog stanja kao što je naša država, a nije samo naša država, problem je i druge nerazvijene ili slabije razvijene države u svijetu, na što non stop Svjetska zdravstvena organizacija upozorava velike države, odnosno velesile, da ne preskribljivaju cjepivo za svoje potrebe ukoliko ga ne mogu adekvatno implementirati. I evo za kraj kažete mi, trebamo li se plašiti ovih novih sojeva koji stalno spominju u medijima, britanski, afrički i neki super soj? Koronavirusna infekcija, odnosno koronavirusi su RNA virusi i oni su skloni mutacijama.
doduše nešto slabije nego gripa koja cirkulira među nama godinama i našla nekakav suživot, nekakvu nišu sa ljudima. Ono što je važno je bilo za očekivati također od znanstvene populacije da će doći do tog trenutka kada će se stvoriti nove varijante. Međutim, nisam siguran da će sada doći do neke velike katastrofe ili nekog velikog pogoršanja. Ono što je već došlo, zapravo nove varijante, utječu na brži prijenos i samim time, ako se ne pridržavamo mjera, može doći posljedično i do većeg broja teže oboljelih i većeg smrtnih ishoda. Ne trebamo zanemariti da u Bosni i Hercegovini je umrlo od COVID-a 5000 ljudi. U usporedbi sa SAD-om gdje je umrlo pola miliona ljudi od COVID-a, to je zapravo isti odnos na odnosu njihovu populaciju i našu populaciju. Prema tome, treba se pridržavati mjera dok god cjepivo nije implementirano u našoj državi. Hvala vam lijepo, doktore, na razgovor. Hvala lijepo. Toliko s Medicinskog fakulteta Sveučilišta u Mostaru. Hvala kolegici Ani i njezinom gostu. A kao što je i najavljeno, danas je održan jednosatni štrajk upozorenja u svim srednjim školama Županije Zapadno-Hercegovačke. I sindikata između ostalog traže potpisivanje novog kolektivnog ugovora, dogovor o postotku povećanja plaće te isplatu razlike umanjene plaće iz svibnja i lipnja prošle godine. Bez kolektivnog ugovora radimo 2 godine, tako je. I cijelo to vrijeme smo tražili da se kolektivni ugovor potpiše. Naravno, uvjetovali smo to potpisivanje i povećanjem plaće. I sve se svodi samo ili na obećanja ili na traženje od nas da budemo još strpljivi. Mi strpljenja više nemamo. U cijeloj federaciji jedino je nama umanjena plaća za 10% i to nama prosvjetarima za 5. i 6. mjesec i to je prezentirano kao neka mjera solidarnosti prema onima koji su imali problema u poslovanju. A zanimljivo je da od svih županija, dakle jedino u ovoj županiji je bila potreba za takvim nečim. Tada nam je obećano, pa je premijer kasnije povukao tu izjavu, obećano nam je kako će taj novac biti vraćen. Ovu kompletnu problematiku proslijedio koju informaciju na vladu, jer je vlada ta koja će na to dati zeleno svjetlo, odnosno svi smo mi u želji da je sustav obrazovanja po svim stavkama u našoj županiji bolji. Nastavit ćemo pregovarati, probleme rješavati onako kako se mogu riješiti u kontinuitetu koji smo otprilike i odredili. Što se kolektivnog ugovora tiče, samog teksta kolektivnog ugovora, on je već neko dulje vrijeme spreman, ali uzanj se vežu druge stvari, tako da se nije potpisao do sad. Zbog ubojstva trojice muškaraca u Splitu, Filip Zavadlav nepravomoćno je osuđen na 40 godina zatvora. Njegov odvjetnik Branko Šerić najavio je žalbu koju će temeljiti na neubrojivosti svoga branjenika. Sud je prihvatio tvrdnje obrane da se ne radi o motivu ovih ubojstava osvete ili bezobzirne osvete. Ja sam s time zadovoljan jer od početka pokušavam dokazati da kod njega nema motiva, pogotovo ne takovog motiva. Postavlja se pitanje zašto. Šta se je krilo to, da tako jednostavno kažem, u njegovoj glavi? Upravo taj izostanak motiva me danas, koji put, uvjerava da nije bio ubrojiv. Dakle, ne samo da je bio bitno smanjen ubrojiv, nego da nije bio ubrojiv. Koji bi drugi bio motiv ako nema, evo, danas smo čuli, osvete ili bezobzirne osvete. Normalno da ću se žaliti, žalba će i upravo ići u tom pravcu. Žene se u našem društvu susreću s mnogim poteškoćama od sudjelovanja u političkom i javnom, pa sve do usklađivanja privatnog i profesionalnog života. Istaknuto je to na tematskoj sjednici Zajedničkog povjerenstva za ljudska prava Parlamentarne skupštine BiH pod nazivom Ljudska prava žena u Bosni i Hercegovini. Nažalost, prisutan je i COVID-19.
19 je po nezvaničnim statistikama povećan broj nasilja nad ženama. Zato nam je bitno da razgovaramo danas o zajedničkim temama gdje ćemo se dotaći i sprovođenja zakona o ravnopravnosti polova. I ono što je bitno Ministarstvu za ljudska prava i izbjeglice jeste podrška zajedničke komisije za ljudska prava, sve u cilju i borbi za ravnopravnije društvo. Vrlo često imate diskriminaciju na samom radnom mjestu i pored toga što žene obavljaju iste poslove kao i muškarci, vrlo često se dešava da budu manje plaćene nego li muškarci. Zatim imamo vrlo često raspodjelu nekih poslova na ženske i muške, što nije u redu. Smatram da institucije Bosne i Hercegovine trebaju uraditi sve da omogućimo ista prava. Možemo govoriti da je participacija žena u političkom kontekstu je daleko ispod zakonskog minimuma. Nasilje u porodici i zajednici tolerišu. Da je sistem takav da ne postoji nulta tolerancija na nasilje i da se mi učimo da trpimo od malih nogu. Kroz obrazovne sisteme, kroz odnose institucija prema nama u školama, na fakultetima, na radnim mjestima i tako dalje. Mi se nadamo i sa Agencijom za ravnopravnost polova da ćemo uspjeti motivisati one koji donose odluke zaista da se maknemo sa mrtve tačke. U Sarajevu je upriličena primopredaja opreme za civilnu zaštitu i Gorske službe spašavanja, koju su našoj zemlji donirale Austrija i Francuska. Riječ je o tehničkoj i sanitetskoj opremi vrijednoj 20.000 eura, koja je nabavljena u okviru projekta jačanja kapaciteta Gorskih službi spašavanja u Bosni i Hercegovini. Konkretno namjeravamo da angažujemo eksperte za provođenje ove obuke. Riječ je o takozvanom principu treniranje trenera. Eksperti iz ove oblasti iz Austrije bi na 7 dana došli u Bosnu i Hercegovini, a eksperti iz Bosne i Hercegovine bi jednu sedmicu posle toga boravili i u Francuskoj. Nadam se naravno da se što skorije provedbi ovog plana koji je nažalost zbog pandemije namjeren. Nama je drago što smo ovdje zajedno, evo i kolegica iz Austrije tu, da učestvujemo i da organizujemo u stvari projekat TAEX-ov sa ovim materijalom koji će biti veoma koristan Gorskim službama spašavanja u Bosni i Hercegovini. Naše dvije zemlje, Francuska i Austrija, su planinske zemlje i treba to i reći, imamo možda i po najbolje stručnjake u toj oblasti. Zbog toga smo mi htjeli zaista da ovdje uručimo materijal koji je potreban, budući da nam je zbog pandemije ostalo materijalo, pa smo pomislili da bi upravo mogli u ovom području da djelujemo. Inicije cette coopération. Ovo što danas vidimo je jedan projekat koji ima za cilj pomoći edukaciju prvenstveno gorskih spasavatelja u Bosni i Hercegovini i mi se iskreno nadamo da će ova oprema koja je danas donirana biti dovoljna za edukaciju 10 osoba koje trebaju da prođu čitav ovaj ciklus. Iznimno visoke temperature za ovo doba godine izmamile su građane na ulice. Da nije pandemije ovakvo vrijeme, značilo bi dolazak prvih turista u Mostar. No situacija je potpuno drugačija, a evo što je u Starom gradu danas zabilježila kolegica Maja Pašalić. U ljepotama mostarskog Starog grada i visokim temperaturama danas su uživali tek rijetki. I to uglavnom domaći posjetitelji. Studiram u Mostaru, inače sam i Žepča iz Bosne. Već treću godinu sam tu u Mostaru, uživam u Starom gradu i to je to. Svaki put kad dođem kao da prvi put dolazim, oduševljena sam jednako. Došli smo ko Mostarke ovo, da malo prošetamo. Tužno, baš je jako tužno kad vidite da je ovo sve zatvoreno, a s druge strane nema one gužve i ono, ja čak ni ne idem ljeti kad su ogromne gužve, pa se može fino šetati. Nije lijepo ovim ljudima, ali eto, nama je fino. I sunce u Mostaru i to, eto, tako. Izašli smo prvenstveno jer je lijep dan, pa nakon ove duge zime da izađemo, znači kao Mostarke, kao građani ovog grada, da prošetamo po svom gradu. I dok bi inače u ovo doba godine dolazak turista uglavnom bio nagovještaj i dobre turističke sezone, sada je potpuno drugačije. Od mnoštva stranih jezika koji bi odjekivali Starim gradom, isti se čuju sve rijeđe. We are from Poland.
Mi smo iz Poljske. Došli smo vidjeti most i stari grad. Jako je lijepo. Jako lijepo mjesto. No lijepo mjesto i lijepo vrijeme nedovoljno je za borbu protiv pandemije. Za prizorima grada prepunog turista žale i sami turisti. Dolazim iz Beograda. Pa šta da vam, došao sam taksijem sad tu do aerodroma i pitam baš taksistu kakva je situacija, kaže pusto sve. I ja nisam naviku da vidim ovakav Mostar. Ne znam kako će ovo biti, dokle će ova igra trajati. Pa šta nam Bog da. A isto kažu i ugostiteljskim objektima, odnosno onima koji još uvijek rade. Pa nema, vjerujte, evo vidite i sam. Nije se još uvijek ništa popravilo, nadamo se da će ubrzo, jer stvarno nema više smisla. U kakvoj su situaciji ugostitelji? Pa, baš teško. Eto, vidit ćete dok budete šetali da ih je već pola i zatvoreno, ne isplati se otvarati. Svi su smanjili radnike na minimum, dosta ih je ostalo bez posla, pa šta će biti? Ima li pomoći države? Pa, pomalo. Ali očito nedovoljno, a za određene i prekasno. Radoslav Đekić iz Bugojna i njegova zastava 1500 zajedno imaju 130 godina. Radoslav ima 88, a njegov automobil 42 godine. Kaže kako mu mnogi znaju reći vidi dobrog dede i još boljeg auta. Koji dođem samo jel da prate, pošto je odaklen si, koliko vam godina njemu, koliko je tebi, tako to ljud pitaju svašta. A ne bi ga prodao, jel? Pa ne znam ni ja, ne, šta ja znam. Ako bi ti ponudili kakvu finu lovu? Pa ako bi ponudili finu lovu, možda i bi. U ono vrijeme, aha, vozio je samo predsjednik opštine. I ovako još, to je bilo rijetkost, ko ovo uzme onda, rijetkost je to bilo, da umije. A kako su djevojke gledale? Cure ili žene ili? Ma, da ne pričam, svakako. Vidi auta, danas pogotovo, vidi dobrog dede, a auto još bolje. Koliko može on ići, koliko je? 180? Zabila je toliko, ali ja nisam išao, ja sam išao 140. Najviše? Ma ja. Pa ja i to je previše za naše ceste. To je bilo jako davno. Poznati su parovi četvrtfinala nogometnog kupa BiH. Široki Brijeg će dočekati ekipu Borca, Zrinski će gostovati na Koševu protiv Sarajeva, dok su ostali parovi Tuzla City, Željezničari, Klis, Zvijezda 09. Svi susreti su na rasporedu 10. ožujka, a igra se jedna utakmica. Bez obzira koji je protivnik, naš cilj se zna, jer to je prolazak u polufinale. Međutim, taj utakmica tek je treća u nizu. Mi se sada fokusiramo i pripremamo za početak prvenstva, a to je utakmica protiv Mladosti u Kapi. Mislim da su ove tri utakmice, Tuzla City, Željezničar, Sarajevo, Zrinski i Široki Brijeg, Borac, sigurno su to poslastica za gledatelje. Mislim da su sve te ekipe zasluženo tu. Nadam se da će spretnije ekipe će proći i sigurno da onda svak bez ikakvih skrivenih želja će očekivati u polufinalu par jedan ili Zvijezdu ili Klis. Utakmica sigurno, evo kažem, zato i je kup taj specifičan. Take ekipe dođu, evo sad se otvorila prilika da mogu doći u polufinale kupa, što će sigurno biti nagrada za te klubove, za njihov trud uloženi, jeli, što su došli tako daleko. Neću ništa spektakularno otkriti, jer da nas čeka na najteži mogući suparnik, jako zahtjevna utakmica, pogotovo što tri dana prije ili četiri igramo s njima prvenstvo.
ja kao što sam prije govorio idem utakmicu s putem, bez obzira ko dođe, jedna je utakmica, 50-50 su sigurno šanse, ali ja se veselim takvim utakmicama, to su stari rivali i sigurno će biti teško, ali neka bolje pobjedi. Vidit ćemo, nama je bitno u subotu kako ćemo se prezentirati da otvorimo dobro prvenstvo, onda ćemo se dalje pripremati kako dani prolaze, kako bude dolazilo do novih utakmica. Komentar ostalih parova. Pa dobro, sigurno da su Klis i Zvijezda najveće značenje, svi su, ja vjerujem da su svi prvoligaši prožarkivali ta dva para, ali eto, Kuglice su čudo, Tuzla Željo, isto kao i mi u 4 dana dva puta i naravno Široki Borac. Kao što rekao, sve to 50-50, nema favorita. Sutra je na rasporedu zaostala utakmica 12. kola košarkaškog prvenstva između Širokog Brijega i Bratunca. Nakon skoro godinu dana gledatelji se ponovno vraćaju u dvoranu na Pecari. Nakon skoro godinu dana gledatelji se vraćaju na Pecaru. Dobili smo ta odobrenja koja su bila potrebna i od civilne zaštite i od Zavoda za javno zdravstvo. U kontaktu sa Košarkaškim savezom, sa povjerenikom Koređijom, isto smo dobili dozvolu. I evo, mi jedva čekamo da to sutra krene. Utakmica će biti malo specifična, bit će uz te mjere kojih se moramo pridržavati. To je prije svega održavanje distance i maska. Već par dana dvoranu pripremamo, zato obilježili smo stolice na kojima će se moći sjesti i bit će redarska služba na samoj utakmici koja će pomoći gledateljima da se smjeste i da prate uživo utakmicu. Trener Damir Vujanović očekuje tešku utakmicu, ali ne bježi od uloge favorita. Protiv momčadi koja u Široki dolazi nakon dvije vezane pobjede. Očekuje nas sigurno jedna teška utakmica, bez obzira što smo mi favoriti. Bratunac je ove godine složio ekipu za Ligu 5, međutim, zbog pandemije COVID-a koju su imali dva puta, njihovi rezultati nisu na onom nivou koji su planirali, međutim radi se o jako iskusnoj i kvalitetnoj ekipi koja ima 6 iskusnih igrača koji već godinama igraju na ovom i višem nivou, tako da očekuje nas sutra izuzetno teška utakmica. Trener Vujanović u utakmici neće moći računati na kapetana Juru Zubca, koji je bio na reprezentativnom okupljanju, dok novopridošli Tomas nema pravo nastupa. Vujanović istaknuo da ga posebno veseli povratak publike u dvoranu. Nas veseli, to je povratak publike u dvoranu, bez obzira što smo nekih 30 utakmica do sada igrali bez prisustva publike. Nadamo se da će ta publika koja dođe ovoj našoj mladoj ekipi dati još jedan dodatni motiv da pokažu svoje znanje i kvalitetu i da nastavimo pobjeđivati na Pecari, jer do sad imamo sve pobjede, tako nadam se da će i sutra tako ostati. I mladi igrač Dario Držnjak se složio s trenerom i predsjednikom kluba, te istaknuo da će povratak publike puno značiti svima, a posebno igračima. Naravno da će nam puno značiti to što se napokon vraća i ta publika, iako dosta je i prošlo od zadnje utakmice od kako smo igrali, već smo nekako navikli, ali naravno da znači, jer općenito sport nije isti kad je s publikom i bez publike. Znači će nam u trenucima kada se bude, ako se bude lomila utakmica, da nam daju vjetar u leđa, to je ono najbitnije i eto nekako što smo navikli u zadnjih par godina da je tu, da imamo dosta dobru podršku s tribina. A prema odluci Stožara civilne zaštite Zapadno-Hercegovačke županije, u sportskim dvoranama može se koristiti svako treća stolica. 1/3 dvorane, odnosno svaka treća stolica bi trebala biti ta na koju se može sjesti. Međutim, mi smo za ovu utakmicu odlučili još to malo smanjiti, da vidimo kako će to i u praksi funkcionirati, tako da negdje oko 600 karata će biti pušteno u prodaju. Utakmica na Pecari između Širokog i Bratunca igra se sutra od 18 sati. Bio je to još jedan dnevnik televizije Herceg Bosne. Hvala na pozornosti i ugodan ostatak večeri.